Pitanje. Da li mislite da ljudi koji ne vole životinje ne mogu biti dobri ljudi? Pita Dima Rolls i Gmila Mila. Pitaju. Ne nužno. Ljudi koji mrze životinje i koji muče životinje, tako dakle dalje, njih mogu da smatram ne dobrim ljudima. Ali to što ne vole životinje, ali ih ni ne mrze, dakle indiferentni su prema njima, znači, nema nikakva osjećanja, ne, to ne znači da su time manje dobri ljudi ili da ne mogu biti dobri ljudi. Možda neko ima loše iskustvo sa životinjama, možda, ono, možda ga je pas ujel kad je bio mali i onda generalno ima odvojnost prema životinjama. Mislim, zašto to tako generalizovati, nema nikakve potrebe. Možda se neko plaši životinja, ima fobiju, postoji i takva fobija, sigurno ne znam kako bi se takva fobija zvala, ali nije ni važno, sigurno da postoji od životinja. Tako da to ne znači da su automatski loši ljudi ili ti da ne mogu biti dobri ljudi samo zato što ne vole životinje.